Iz Evanđelja po Mateju. Kad se Isus rodio u Betlehemu judejskom, za vrijeme kralja Heroda, dođoše s istoka magi u Jerusalem i upitaše, gdje je novorođeni kralj židovski? Vidjesmo naime, izlazi njegova zvijezda i dođo smo mu se pokloniti. Kad to ču kralj Herod, uplaši se, a s njime i sav Jerusalem. Sazda sve glavare svećeničke narodne književnike, te se u njih uza propitkivati gdje se ima roti Krist. U Betlehemu judejskom odgovorše mu, jer je ovako pisao prorok: Betleheme, zemljo Judina, ti nipošto nisi najmanji među judinim gradovima, jer će iz tebe izići vođa koji će biti pastir naroda moga Izraela. Tada Herod potajno dozva mage i pomno od njih istraži vrijeme kad im se ukazala zvijezda, zatim ih poslao u Betlehem govoreći: idite i pomno se raspitajte za dijete. Kad ga pronađete, javite mi da bih i ja došao, poklonio mu se. A zapravo kralj Herod odlučio ubiti djetešce jer se bojao da bi Isus jednog dana mogao zauzeti njegovo prijestolje. Mudraci, saslušavši kralja, pođoše i gle. Zvijezda koju vidješe na njezinu izlasku išla je pred njima dok se ne zaustavi nad mjestom gdje bijaše dijete. Kad ugledaše zvijezdu, magi se vrlo obradovaše. Stigavši u Betlehem, mudraci dođoše do kuće nad kojem se zaustavila zvijezda. Uđoše u kuću i nađoše dijete s Marijom, majkom njegovom, padoše ničice i pokloniše mu se. Zatim otvoriše riznice sve, te ga obdariše zlatom, tamjanom i smirnom. Poslije toga u snu primiše uput od Boga da se ne vraćaju k Herodu i vratiše se drugim putem u svoju zemlju. Tada se Herod, videći da su ga magi izigrali, vrlo rasrdi, te naredi da se poubijaju u Betlehemu i njegovoj okolici sva muška djeca od 2 godine pa naniže, prema vremenu za koje se pomno raspitao maga. Tada se ispuni riječ proroka Jeremije: glas u rami ču se, plač i jauk mnogi, to za djecom Rahela tuži, neutješna što ih nema. Riječ Gospodnja.